Zaštita ljudi i imovine, suzbijanje prekograničnog kriminala, međusobna pomoć pri provedbi sporazuma između Vijeća ministara Bosne i Hercegovine i vlade Hrvatske o predaji i prihvatu osoba čiji je ulazak ili boravak nezakonit, neki su od zadataka kontakt centra Bijača Nova Sela. Sporazum o saradnji danas su potpisali direktor granične policije Bosne i Hercegovine Vinko Dumančić i glavni direktor policije MUP-a Republike Hrvatske Vlado Dominić. Još uvijek neriješeno pitanje je pitanje prelaska hrvatske granice nakon ulaska susjeda u Evropsku uniju. Posebice će biti teško građanima naše zemlje koji žive neposredno uz granicu, odnosno u pograničnom području sa Hrvatskom. Kao jedno od mogućih rješenja ranije je dogovoreno izdavanje pograničnih propusnica. Međutim, to nikada nije zaživjelo budući naša zemlja nije odštampala propusnice za svoje građane. Kad su u pitanju granične propusnice, mi još uvijek nismo uveli i nismo implementirali taj sporazum. Nadam se da će Vijeće ministara usvojiti naš prijedlog povjerenstva za granice i da će se izraditi nove granične propusnice koje su sukladne evropskim standardima. Nakon 1.7. građani BiH će u Hrvatsku ulaziti samo uz dokument u kojega se može staviti pečat. Dogovoreno da će Hrvatska podržati ovaj prijedlog što se tiče državljana Bosne i Hercegovine da ulaze sa osobnim iskaznicama u Republiku Hrvatsku, ali i šengenski aki je takav da mora biti pečat udaren i da bude putovnica. A da bi prijedlog o prelasku BH građana u Republiku Hrvatsku sa osobnom iskaznicom bio prihvaćen, moraju se složiti sve članice Evropske unije. Iako BH vlasti očito i ne brinu o ovom problemu, granična policija radi sve kako bi se približili standardima Evropske unije. Tako je danas potpisan sporazum o osnivanju zajedničkog kontakt centra na graničnom prijelazu Nova Sela – Bijača. Cilj ovog sporazuma je kolanje informacija između dviju država. Tu će se koristiti informacijski sustavi ravnateljstva policije Hrvatske kao i informacijski kompletni sustavi Ministarstva unutarnjih poslova Republike Bosne i Hercegovine. Ja se nadam da će nešto biti urađeno kad su u pitanju pristupne ceste i da bi taj prijelaz trebao profunkcionirati. Vi dobro znate s hrvatske strane Nova Sela da su urađena. Ali sa BH strane izgradnje Bijače ni ne bliži se kraj, tako domaće vlasti čeka još puno posla.